Stjepan Lončar, Mario Pavelić i Darko Velkovski, novi su igrači Rijeke. Presicu za predstavljanje Darka ćemo organizirati jedan drugi dan. Danas je, nažalost, bio u jedan termin pregleda iznenadni, tako da ćemo ga predstaviti sljedećih dana. Zadovoljni su što smo doveli ovu dvojicu igrača. Stjepana smo pratili kroz široki prijeg dugo vremena i mogu reći da smo ga oteli mnogim klubovima koji su htjeli da potpiše za njih. Radi se o reprezentativcu Bosne i Hercegovine i igraču kojem u budućnosti vidimo jedno dobro rješenje za naš vezni red. Pred njim je period dokazivanja kroz pripreme i kroz treninge i kroz utakmice našem treneru. Što se tiče Marija, znamo svi da je to već iskusno nogometno ime sa 150 utakmica za bečki Rapid. Velika stvar je što Mario priča hrvatski jezik, što su mu roditelji porijeklom Hrvati iz Bosne i Hercegovine. Drago nam je da smo ga uspjeli dovesti u svoje redove. Iskoristili smo jednu situaciju gdje mu ističe ugovor da bi ga mogli kao slobodnog igrača privoliti da dođe u Rijeku i također je pred njim jedan period adaptacije i dokazivanja našem treneru. Evo, ja im kao predstavnik našeg kluba želim dobrodošlicu i da dokažu da smo donijeli dobre odluke kad smo ih odlučili angažirati. Meni je čast i zadovoljstvo što sam potpisao za klub Rijeku. Ja od malih nogu pratim HNL i Rijeku, tako da sam presretan što sam novi igrač Rijeke. Rijeka ima odlične igrače i odličnog trenera. Prije svega mogu samo napredovati, što i želim, zato sam izabrao Rijeku. Ima Rijeka stvarno i odlične uvjete, odličan stadion, odlične navijače, tako da na meni je samo da se dokazujem iz treninga u trening i kroz utakmice, tako da mislim da neće biti problema za dalje. Kod tebe nije bilo dilema, od prvog dana si govorio da želiš ovdje. Bio je Osijek kombinacija, da. Neki drugi kombinacija. Razgovarao sam s svojim trenerom, bivšim Karačićem koji te uveo u prvu ligu. Razgovarao sam sa Sabličem koji te vodio sada. Kaže da može na sve pozicije, na sredini terena, ali i lijevo da možeš igrati, tako? Šta je, koje ti mjesto najdraže? Pa da, ja se najbolje osjećam na centralno vezano, znači u sredini se osjećam na sve tri pozicije. Tu sam i otkriven, ali kod trenera Sablića sam i igrao i krilo pred kraj sezone, gdje su nas povrijedili par igrača prema naprijed. Tako da, mislim da se najbolje osjećam u sredini, u veznoj liniji. Šta očekuješ od Rijeke? Došli ovdje da bi se za novu afirmaciju, da bi odigrao Europu kako treba, tako? Pa ne, ja sam došao ovdje i očekivam da se borimo za titulu normalno i za kup. Mislim da imamo baš dobar tim, top tim. I naravno isto da uspijemo da uđemo internacionalno isto da igramo. Rijeka u Europi, gledao si, rekao si lani utakmicu, oduševila utakmica protiv Salzburga. Europa je novi izazov i za tebe. Mislim, to, baš ta utakmica protiv Salzburga, što sam gledao, baš je bila dobro, zato što ja znam, ne pamtim kad sam ja zadnji put pobjedio sa Rapid Bečom protiv Salzburga. Baš je Salzburg dobra ekipa i tada kad sam vidio kako je Rijeka dobro odigrala tu utakmicu, sam i pratio malo Rijeku isto u Lizi i baš mi se sviđalo. Rekao si da su Zlomislić i Krstanović odradili veliki dio posla. Da. Su rekli, šta su ti rekli u Rijeci, da je bolja sredina od Osijeka za napredovat, za afirmirat se, na primjer, ili? Pa da, sigurno da je. Pričali smo dosta dugo o tome. Sve riječi hvale su mi rekli, budeš napredovati, tu ste odlični igrač, odličan trener, šta ti treba sada, ti si mlad igrač, tako da ja sam to poslušao i odabrao sam Rijeku, mislim. Uh-huh. Zlomislić je imao nesreću s tom ozljedom, kako da. Se dogodila, se nadaš, mislim, nadaš, naravno, da se nadaš da nećeš biti ozlijeđen, ali se nadaš da ćeš napraviti više nego Zloma.
Da, to će vrijeme pokazati, mislim, na meni je sve, tako da vidjet ćemo šta, kako. Zadalje. Sve sam dobro samo čuo od Ivana Močinića, Mate Jelića i Srđan Grahovac. S njima sam igrao kod Rapida. Prvi put sam vidio Rijeku protiv Salzburga u Europskoj ligi i baš mi se sviđalo kako igraju fudbal. I od tog vremena kad sam se čuo sa Rijekom i imao kontakt, bilo mi je lako da se i odlučim i za Rijeku, zato što mislim da ovdje baš dobro mogu napredovati. Ekipa je top, trener je top, stadion isto baš fin. I sad je na meni da se pokažem na treningu i onda ćemo ovdje dalje.